Dragi moje brođanke i brođani, jučer smo ostvarili odlične rezultate na izborima za gradonačelnika grada Slavonskog Broda, za gradsko vijeće grada, za županijsku skupštinu Brodsko-posavske županije. Koristim priliku da se svima vama koji ste glasali za moju listu, listu moga tima, zahvalim i da vas zamolim da 4. lipnja izađete na izbore u što većem broju. Svoj glas date pobjedničkom timu koji će nastaviti razvijati grad Slavonski Brod.